Dobrodošli. Dame i gospodo, velikim i toplim pljeskom pozdravimo predsjednicu Republike Hrvatske, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Dame i gospodo, poslušajmo sada našeg prvog predstavljača, gospodina Marijana Knezovića, studenta ekonomije koji danas ima isti broj godina koliko je imala i Đuli Bušić, kada je prije 48 godina bacala letke sa zagrebačkog nebodera i završila dakako u zatvoru. Pozdravimo ga toplim pljeskom. Dobro vam večer svima, nadam se da se čuje dovoljno dobro, pokušat ću biti kratak, vjerojatno uspjeti. Mislim da kada govorimo o velikim ljudima, a još više o velikim idealima, da je važno raščlaniti pojmove, da je važno znati terminologiju i na ispravan način je primjenjivati. Kao mlada osoba mi se čini da smo tu nekako učinili možda najveći propust sa našim pokojnim Zvonkom. Jer, iako vjerojatno 99% nas u ovoj prostoriji Zvonku smatra herojem, nekako se u naš medijski narativ uvukla priča, znamo i kako je bio terorist. Ne čudi nas, mlade osobe, mislim da mogu govoriti iz pozicije mladog čovjeka, što se to održavalo nekoliko desetljeća u represivnom režimu. Ali ako nismo raščlanili pojam da je Zvonko Bušić heroj hrvatskog naroda, onda moramo raditi ponovo domaću zadaću. Jer pravo izvorno značenje riječi heroj, ako čitamo antičku, odnosno grčku književnost, kasnije i rimsku, sve do ranokršćanske, kad se taj pojam gubi pa se opet u srednjovjekovlju vraća, tko je zapravo najveći heroj? Ako uzmemo sve definicije, bavio sam se ovih dana, nisam se pripremao za ovo predstavljanje, nego samo sam čitao što znači biti heroj. I nisam našao stvarno niti jednu definiciju koju ne možemo staviti Zvonku Bušića. I smatram svi mi kad govorimo o njemu, da je važno da ne govorimo Zvonko, da govorimo naš gospodin heroj, Zvonko, kao što govorimo naš gospodin general heroj, gospodin Slobodan Praljak, jer to su ljudi koji su nas zadužili kapitalom, nas mlade pogotovo, vi ste dionici tog vremena, ali mi smo taj poklon koji su tu njihovu žrtvu dobili besplatno. Mi nismo u punini uživali ni patili s njima, niti smo s njima mogli uopće raščlanjivati njihove motive da to čine, njihove križeve, njihova iskušenja. Zato mi je ova knjiga jako zanimljiva, zato jer ona govori o uzorima koji ne blijede. Kad se govori o uzorima, o kategorijama koje su toliko uzvišene, a kategorija u kojoj je bio Zvonko Bušić jest najuzvišenija, onda to uistinu se može savršeno izvesti da piše bilo tko knjigu. Savršen povijesni roman o Isusu Hristu može napisati ateist, odnosno dobar roman, ali da bi to nešto imalo dušu i onu esenciju što glumac Kurbaša koji sutra i glumi u predstavi lijepo kaže da je Zvonko zapravo esencija ljudske duše, a da bi preslikali esenciju ljudske duše na knjigu, na neki pisani trag, potrebno je dijeliti ili makar shvaćati koji je to motiv bio tog čovjeka da radi to što radi i dijeliti ga u jednoj velikoj mjeri, što autor kroz cijelo djelo pokazuje i dokazuje. Knjiga je različita od druge tematike koja se mogla čitati, pa da je vezana za Zvonku Bušića, zato jer nam daje nešto što nam je falilo. To nije falilo vama koji ste stariji, ali nama mladima jest. Naime, knjiga prvi put zaokružuje na jedan ozbiljan, pa što više i znanstven način, kontekst cijelog događaja. Znamo da simboli dobivaju značenje ovisno o kontekstu i znamo da je Zvonko simbol koji je veći od puno njih danas, ali ako mi ne znamo konteksta, mi mladi ga nismo mogli znati, mi nismo bili u prilici cijeniti simbol toliko koliko je vrijedio, a vrijednost je neprocjenjiva. Ono što se pogotovo u Zvonkovu djelovanju reflektiralo na današnju i medijsku stvarnost i percepciju mladih osoba je to da on nije bio osoba koja je bila sklona kompromisu. Moram opet, nedavno sam o tome također razmišljao, mi živimo u društvu u kojem je pohvala za nekog reći da je on čovjek kompromisa. Ali mi se rijetko pitamo kako kompromisa. Dobar kompromis je naravno uvijek poželjan, često najbolji način rješavanja sukoba.
ali Zvonko je ustao iz mase jer je on prihvatio raditi kompromise s vrijednostima. To se najbolje vidjelo kada je u tijeku bila sama otmica. Čovjek je puštao putnike, bio prema njima predivan, oni su to svjedočili, ali kada je došlo do vrednota, do časti, do poštenja, do slobode, tad se kompromis nije radio. Činjenica, i sad ću pokušati kao mlada osoba to i prepoznati, izreći, jer Zvonko je izgovarao ono što misli, to je bila njegova velika veličina, danas to se čini nedostižno za mnoge aspekte društva, ali je važno da je Zvonko govorio istinu. Istina je da su i večeras ovdje osobe koje su stvarno pomogle svom djelovanju i političkom, i diplomatskom, i privatnom Zvonki Bušiću, ali je činjenica da ovdje sjede osobe koje su bacile ljagu na lik Zvonke Bušića. Naravno, uvijek se to dogodi i osobe zbog kojih je Zvonko bio tužan. Možda sam i sam sa svojim postupcima danas bio u 10 takvih situacija, sigurno kroz život jesam. Ono što nas uči postojanje Zvonka Bušića najbolje mi je elaborirao kraj Jozo Grbeš, genijalni hrvatski franjevac koji je kustos za SAD i Kanadu. Naime, on mi je citirao baš u New Yorku dok smo bili u crkvi u kojoj se i Zvonko molio dragom Bogu, jednu Zvonkinu rečenicu i u nekoliko dana je citirao tu rečenicu nekoliko puta. Naime, rečenica kaže: pola sam dosadašnjeg života proveo u zatvorskoj džungli i znam što znači borba za preživljavanje. Pa sam ipak ostao kod svojih uvjerenja iz mladih dana da život vrijedi samo onda kada postoji nešto za što smo ga spremni žrtvovati. I mislim da u toj rečenici ta esencija te ljudske duše, te posebne ljudske duše o kojoj Kurbaša govori, nekako dobiva i svoju stvarnu vrijednost, postaje opipljiva i prepoznatljiva. Ono što se i kod mladih, a to se događa u vremenu moralnog relativizma, potkralo kao greška u percepciji Zvonkinog djelovanja, po mom osobnom mišljenju, je rečenica kako je našeg Zvonku ubio njegov idealizam. I smatram kako je odvratna rečenica to, jer najmanje govori o Zvonki. Zvonku je njegov idealizam držao na životu stoljeću, odnosno desetljećima i desetljećima dok je bio na drugom kontinentu. Njegov idealizam ga je čuvao, kreirao, nama je pomogao na način na koji se ne može platiti ni milijardama dolara i takve stvari nemaju vrijednost, ali je činjenica da ga je ubio cinizam onih zbog kojih on nije dozvoljavao kompromise sa svojim idealizmom. Znači, to je mač sa dvije oštrice. Ako mi krenemo dobre pojmove, a idealizam i idealisti jesu dobre kategorije, povezivati s nečim lošim, jako brzo ćemo doći u situaciju da nam se to događa na puno nezgodnije načine. Za mlade osobe Zvonko je ostavio zajedno sa svojom ženom, također herojom, živućim našom Julien, 3 dimenzije na kojima možemo promatrati sami njegov bit i bitak u društvenom, javnom životu Hrvatske, kao i njezinoj povijesti, jer on je i bit će još veća povijesna osoba nego što je danas. To su politička, društvena i ljubavna dimenzija. O političkoj dimenziji možda i najmanje znam, budući da sam najmanje u to bio involviran, osobno nije meni bilo, ali znam da je to bilo jedan ogroman iskorak prema nečemu što se činilo nedostižno. Indikativan je naslov filma, uvijek mi je drago kad se sjetim da se tako zove, o Julien i Zvonki, koji se zove Ljubavnici i luđaci. Nekad je stvarno linija tako tanka da to ljubavništvo prelazi u luđaštvo i obrnuto, i to je nešto što je lijepo, zato jer po svojoj naravi otkriva da su kategorije uistinu jako bliske. S ljubavne dimenzije, tu nam je možda Zvonko ostavio najveću lekciju sa svojom Julien. Zato jer mi danas uistinu smatramo da znamo što je ljubav, servira nam se što je ljubav, priča nam se o tome kako treba izgledati, mi je definiramo, a rijetko koju je zapravo vidjeli. I mislim da svi oni koji su pročitali priču i koji će pročitati priču o Zvonki, o Julien i pogledati film o njihovoj ljubavi što su proživjeli, da će vidjeti u onom pravom smislu i da je to nešto, taj kapital je ogromna hipoteka koju nitko nikad neće moći prokockati, jer postoje stvari koje se ne mogu ni uložiti. Takvo dostojanstvo i takve lekcije, ne za pojedince, nego za generacije, mogu ostaviti samo veliki ljudi. Kaže se kako nijedan narod ne zaslužuje svoje heroje. Ne znam je li to istina, možda nije, ako nije, hrvatski narod je uistinu najzaslužniji i najbolji narod na svijetu, što ne smatram da je tako, ali je činjenica da je imao heroja kojeg nije zaslužio. On je nama trebao,
mi smo ga trebali, ali jesmo li ga zaslužili u tom kontekstu i u vremenu današnjice, teško je reći. Ipak, mislim da izlaz nije pesimizam i to je ono što knjiga stvarno na jedan sustavan, ne manipulativan, ali indikativan način preporuča čitatelju, javlja mu se misli da ne treba biti sve tako crno jer nije. Činjenica je da je prvih 25 godina Jugoslavije vladao i teror i šutnja i da se o problemima nije govorilo, ali su izronuli pojedinci, današnji heroji, Ante Bruno Bušić i Zvonko i general Praljak i pokojni predsjednik Tuđman i tako dalje, koji su kapitalizirali tu sinergijsku notu koju imaju ljudi koji čeznu za važnim idealima, a u ovom slučaju je to bio najvažniji ideal za slobodu. Ono što u knjizi mi je, neko će to shvatiti možda na kriv način jer se ne znam izraziti, ali čak se može reći da autor Dujmović pretenciozno i drsko u jednom dijelu knjige zadire u domen osobnog Zvonkovog promišljanja, ali je to izvedeno na jedan genijalan način, jer on sam po sebi postane samorazumljiv. Naime, kada dođemo do kraja knjige i kada se krene govoriti o tome što je Zvonko učinio i zbog čega, autor Dujmović se postavlja u njegovu kožu i praktički piše iz njegovog lica. I sada, kad krenete to čitati, javi se misao, pa dobro, ne može on to znati, ovo je nepristojno, tko zna što je čovjek mislio, ali kako čitate te rečenice, uviđate samo da su one prosta, jednostavna, simplificirana verzija naše stvarnosti. Da to više nisu ni mišljenja, nego tragovi koji nas vode prema ostavštini koju vjerojatno nikada nećemo moći otkupiti, ali to ne znači da ne trebamo nastavljati. Pitanje koje se postavlja, a nećemo naravno, knjigu ćete čitati, sami ćete do odgovora doći, postavlja se pitanje tko je ubio Zvonka Bušića i smatram da je otvaranje pitanja važno i da nam knjiga uz pitanje tko je ubio Zvonka Bušića sugerira da mi sebi trebamo postaviti još jedno pitanje, a to pitanje je tko će živjeti za ono za što je Zvonko umro. I mislim da treba biti odgovor svi mi, mislim da treba biti odgovor pogotovo mladi, mislim da trebamo napraviti još jedno predstavljanje ove knjige na kojem ćemo imati 80% mladih ljudi, a ne 30%, bez obzira koliko se to nerealno činilo i Zvonko je uspio u mnogim stvarima. I ono što danas vidim kao temu koju bi Zvonko prepoznao i o njoj govorio, možda griješim, ali stvarno mislim da je to tema Hrvata u Bosni i Hercegovini. Zvonko je Hrvat iz Bosne i Hercegovine, iz Hercegovine, iako je politička konstelacija odnosa i vrijeme bilo tako da se više bavio Hrvatima iz Hrvatske, odnosno kolektivnim, cijelim hrvatskim tkivom, činjenica je da je potekao s tog hercegovačkog kamena iz te grude. I činjenica je da danas dolje u toj Bosni i Hercegovini živi gotovo duplo manje Hrvata nego što je bilo prije 25 godina, da su im dokinuta politička prava. Činjenica je da živimo u jednom legaliziranom komunizmu koji je čak i promijenio ime pa je dobio naziv demokracija i živimo u jednom kaosu. Koliko sam sretan što postoji Zvonko, što postoji ova knjiga koja će svima nama na jedan stvarno zanimljiv način pokazati koliko je teško i vrijedno bilo to činiti, toliko sam tužan jer mi danas u Bosni i Hercegovini čini se, za sad nemamo ni Antu Brunu Bušića, ni Zvonku Bušića, ni nekog mladog, novog Slobodana Praljka, govorimo intelektualno, a ne u vojnom smislu i tako dalje. Zbog toga, zbog takvih stvari su nam ovakve knjige potrebne, jer ne znamo koji će to mladi čovjek večeras ili sutra pročitati ovu knjigu i donijeti odluku koja će promijeniti nešto, a odluke koje je Zvonko donosio sa svojom Đulijom nisu mijenjale nešto, mijenjale su sve. Hvala vam na pozornosti. Hvala vam što ste došli na promociju jedne knjige koju je trebalo davno ranije napisati. Hvala mojim promotorima. Marijan Knezović je rekao, Hercegovina nema više ni Bruna ni Zvonka Bušića, ali ima Marijana Knezovića.